U selu Kukinju u Baranji vjera i njezino prakticiranje imaju poseban značaj. Zahvaljujući zajednici i vjernicima sela, izgrađena je crkva Svete Ane, koja ove godine slavi svoju 35. godišnjicu. Danas na blagdan Svete Ane, koji je inače bučur našega sela, jer mi smo ranije pripadali Kesujskoj crkvi, a tamo je također, ona je ta crkva također posvećena Svetoj Ani, a ova crkva gdje smo danas posvećena je baš upravo prije 35 godina. I to, eto, u povodu toga je današnja misa, ali inače ovdje kod nas u Kukinju je tradicija da se uvijek drugi dan na bučur, to je bude ponedjeljak, održava veća misa, jer prvi dan u nedjelju svatko čeka goste i kuha, pa ljudi nemaju vremena doći na doći u crkvu. To je tako bilo i jučer. Puno manje je bilo vjernika iz Kukinja na svetoj misi, a vjerojatno će danas biti znatno više. Bučur je bio, jako je bilo zanimljivo. Tjedan dana prije, u nedjelju, išlo se zvati u bučur. To znači da se gostilo kod oniju koje ćete zvati na bučur. Nakon tjedan dana oni su gosti došli i ovdje je bilo onda slavlje. Kako ja god pamtim, u Kukinju je uvijek dva dana slavljen bučur. Sad, od kako se za to radi, ponedjeljkom možda malo slabije, ali pravi Kukinčani se toga pridržavaju da to proslave dva dana. A onda priprema bučursko jelo, da ne kažem, pa čerge, ko što su jučer bile, pa bal, eto tako kao i inače. Da, ove godine, upravo što je 35 godina crkva, načelništvo sela je zamolilo Akoša Kolara da donese svoje fotografije o monstrancama. I to je bilo jučer otvorenje te izložbe, inače jako su fantastične su te slike. U Pečuhu je također bila otvorena izložba u povodu Euharistijskog kongresa koji je održan u Budimpešti. Tako, i pogledali smo jedan videosnimak o događanjima od prije 35 godina, pa bilo je zanimljivo gledati, eto, ljude ili žene kojih od onda više nema, samo su se vidjele bijeli opreci i crne šamije, što će reći da su to bile starije žene o koje su onda sudjelovale toj svetoj misiji. Bilo ih je valjda 500. Danas će biti, čini mi se, znatno manje. Stanovnici sela proslavili su obljetnicu crkve svetom misom 29. srpnja. Svetu misu predvodio je umirovljeni biskup Mihaj Majer, koji je na kraju mise vjernicima udijelio dijamantni blagoslov. Pa prije 35 godina je blagoslovljena, velečasni Šandor Lurinc je bio taj koji je inicirao da se tu crkva izgradi. Malo smo se bojali toga, jer to je baš bilo vrijeme ovoga društvenih promjena, kako će to biti, kako će se to održati, ali on je nabavio sredstava od jedne žene vjernice iz Njemačke, a ljudi mještani su se okupili na dobrovoljni rad. Eto, s tim novcima, da ne kažem iz Njemačke, i dobrovoljnim radom naših ljudi, crkva je podignuta i blagoslovljena, eto, upravo prije 35 godina. Glavni propovjednik današnje svete mise je umirovljeni pečuški biskup monsignor Mihaj Majer, koji je također dijamantno misnik, ako ja to dobro kažem. Dakle, on je također proslavio svoju obljetnicu baš ove godine u katedrali i sada imat ćemo čast sudjelovati toj svetoj misi i primiti njegov blagoslov. Selo je svečanu misu povezalo s tradicionalnim proštenjem. Sve to zato što su svoju tradicionalno proštenje vezali uz dan Svete Ane, proslavili su tijekom vikenda. U skladu sa starim običajima, dan nakon proštenja održali su svečanu svetu misu u svojoj sada već 35 godina staroj crkvi.